Kakva je situacija s koronavirusom i kada je u pitanju zdravlje stanovništva, broj zaraženih, ali što se sve poduzima kada je u pitanju gospodarstvo, provjerit ćemo od župana Zlatka Komadine koji nas čeka u Rijeci putem Skype linije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svima ime stanovnika Gorskog Kotara i Kvarnera, pozdrav iz Rijeke i prije svega sretan Uskrs naravno svima, osim naravno koronavirusa. Hvala na ovim čestitkama. Ipak situacija je naravno ozbiljna. Kakva je situacija trenutno u Primorsko-goranskoj županiji? Strahujete li vi od širenja zaraze? Čuli smo sada malo prije iz nacionalnog stožera da smo ušli u ovo nekako kritično razdoblje, kako su oni rekli. U nas je stanje stabilno već duže vrijeme. Nažalost, danas imamo 3 nova slučaja, ukupno broj 48 zaraženih i 15 ozdravljenih. Ovo troje slučajeva su sve, što bi rekli, uveženi kontakti iz inozemstva. Događa se ono čega su se svi pribojavali, a to je ovaj proboj virusa u domove za starije osobe. Kakva je situacija u vašoj županiji? Jesu li već sada, ako već to ranije nije bio slučaj, dodatno pojačane mjere upravo u tim ustanovama? No, mi smo krenuli stvarno na vrijeme. Mi smo još krajem veljače, imamo 4 doma za starije, 700-800 štićenika. Već smo krajem veljače zabranili posjete i smanjili kretanje korisnika doma. Opskrbili ih za rok od 3 mjeseca sa zaštitnom opremom, tako da su domovi u dobroj situaciji, međutim, naravno, nikad se ne zna. Ja inače nisam baš pobornik ove uskršnje liberalizacije koja se dogodila. Ne bih volio da nakon Uskrsa imamo više zaraženih nego smo imali prije Uskrsa. Iz specijalnog primjera prilično je nejasno postupanje kada i u kojim situacijama liječnici koji brinu o štićenicima domova obavještavaju epidemiologe. Izvještaj ravnatelja epidemiologa su u ovom konkretnom slučaju zbilja kontradiktorni. Vidjeli smo i čuli to i na današnjem stožeru, nacionalnom stožeru. I tamo se prema broju zaraženih očito radi o zakašnjoj reakciji. Kako prevenirati takve situacije? Vidimo da ovaj dom u Splitu ima i nedostatak osoblja, kako to tvrdi župan. Gledajte, prije svega odgovorno ponašanje svih u sustavu. U županiji, ako su za nešto odgovorne, su odgovorne za sustav zdravstva, osim kliničkih bolnica, jer imamo kliničku, ali u suradnji i sinergiji djelujemo jako dobro. Naši infektiolozi surađuju sa infektivnom klinikom, tu je naša hitna, naš dom zdravlja i tu su propisane mjere stožera županijskog kod pogleba vještava. Pojednostavljeno rečeno, u bolnici je šef infektolog, odnosno doktor i tako dalje, u domu zdravlja također ravnatelj, odnosno obiteljski liječnik, a van toga je odgovoran glavni epidemiolog i njegovi ljudi i sanitarna inspekcija. Prema tome, zato se između ostalog i donosio ovaj zakon, jer neke stvari nisu bile posložene. Ovdje se naravno otvara i pitanje kadroviranja u takvim ustanovama, biranje bez javnog natječaja, osoba bez kvalifikacije, ali sa stranačkom iskaznicom. Premijer kaže da je postavljanje takvog pitanja banalno i da to jedno s drugim nema veze. Je li to baš tako? Pa gledajte, svaka osoba koja je na čelu neke institucije je zapovjedno odgovorna osoba. Da li je kriva ili nije, to ja ne mogu suditi. Međutim, činjenica je da ne bi smjelo da se ikoga štiti zbog stranačke iskaznice. Ili si kriv ili nisi kriv, pa da si zapovjedno odgovoran jesi. Da li se moglo poduzeti što ranije, ne znam, postavljam da je. Negdje je bilo propust, ali dođe inspekcija utvrdi. Da, to će potrebati. Vidimo da su različiti izvještaji stigli iz terena. Međutim, znamo da su domovi za starije u nadležnosti županija. Tko kontrolira uvjete u domovima? Što je s inspekcijama? Koliko su one često na terenu? Mislim, ovaj slučaj je samo pojačao. Već ranije suspektne slučaje. Znamo što se događalo i sa jednim privatnim domom u Zagorju. Dakle, nije baš tako jednostavno ni provjeriti kvalitetu usluga koje pružaju domovi za starije. Pa rekao, mi smo svjesni situacije da su najrizičniji stariji ljudi. Upravo domove prve pokrenuli i smanjili kretanje u domovima, smanjili posjete, uveli preventivne preglede, tako da imamo za sad dobro stanje. Međutim, nikad ne možeš znati. Virus je nepredvidiv, kretanja su. Zato kažem, liberalizacija tog kretanja mi se ne čini baš dobra. Trebamo stisnuti zube i izvući se što više možemo bez kontakata da taj virus zapravo zatvori u male izolirane sredine i da pomalo umre, da tako kažem. Kako stojite? Recite.
Ništa, ništa, sve ok, samo ništa. Kako stojite sa zaštitom opremom po bolnicama i domovima zdravlja? Bilo je tu dosta isto problema, velike su potrebe, a znamo da je bilo i nekakvih nestašica, teško se sada malo i dobavljaju takve stvari opreme, pogotovo iz inozemstva. Vidimo da to ide ka boljemu, ali kakva je trenutna situacija što se tiče Primorsko-goranske županije? Mi smo opremili županijskog proračuna par miliona kuna mnogim našim zdravstvenim ustanovama za nabavku opreme. Mimo toga što smo podijelili državnu donaciju koja je išla preko stožera civilne zaštite, tako da su naši svi opskrbljeni ovi čimbenici i sastavnice zdravstva. S druge strane, mi smo opremili već dosta davno infektivnu kliniku, dobro je uredili, tako da smo također imamo naše županijske ustanove talasterapijske klinice gdje smještamo lakše bolesnike, da bi u tim kvalitetnim uvjetima psihosocijalnim zapravo jednokrevetnim sobama se prihvatilo mogli čekati ozdravljenje, a teže slučajeve držimo u KBC-u u Rijeci. Uvedili smo karantenu za one koji nemaju simptoma, ali zapravo ne mogu biti u izolaciji kući jer nemaju uvjete, tako da imamo jedan objekt u Rijeke također za to, kao što smo uredili i objekte za kamione, za šofere koji opskrbljuju hranom, ovaj dio stanovništva, tako da nije gosem potrebno. Već ste spominjali da niste baš zadovoljni s ovom malo relaksacijom mjera kada su u pitanju tržnice. Vidjeli smo danas u nekim gradovima da su veliki redovi i velike navale na tržnice, pogotovo kada su u pitanju ribarnice. Kakva je situacija danas bila konkretno u Rijeci? Gledajte, pritisak je naravno s obzirom na Uskrs. Međutim, ja jesam bio pobornik da se ljudima dopusti što više kupovina hrane, pogotovo kvalitetna riba i kvalitetna priča, ali nisam siguran da je najsretniji moment bio Uskrs. Bez obzira što je veliki petak, mislim da virus ne poznaje ni petak, niti vjeru, niti naciju, niti političke stranke. Tako da mi nisu jasna neka događanja kao i ona procesija na Hvaru, ne znam što je to sve skupa trebalo, koje poruke se s time šalju, jer ljudi onda misle da je sve dopušteno. I onda se navale na tržnice i znate kakvi su. To je tako, jednostavno ljudi su socijalna bića i žele biti blizu jedan drugog. Nisam siguran da je sad vrijeme liberalizacije. Kako se Gorani ponašaju u ovoj situaciji, koliko poštuju mjere? Čuli smo nedavno od stožera, upozoravali su određene županije, određena područja gdje ljudi možda malo liberalnije shvaćaju sve upute stožera. Gledajte, vidite da za naš više manje niste čuli u našoj županiji, što će reći da su stvari pod kontrolom. Ja se nadam da će tako i ostati. Imamo stvarno odgovorne ljude, dobar sustav zdravstva, dobar sustav civilne zaštite, i dobrovoljne pripadnike županijskih postrojbi, državnih postrojbi, Crveni križ, policiju, policija radi sjajan posao i svi međusobno dobro sarađujemo. Treba komunicirati, međusobno izmijeniti iskustva, doneti odluke na bazi prosudbe više ljudi i provoditi. Kada već spominjete tu suradnju, kako komentirate sustav sa e-propusnicama? One su stvorili priličan kaos na terenu, posebno u manjim sredinama. Stvarno je bilo različitih, pa čak i negdje bizarnih situacija. Pa bilo je, međutim taj dio je iza nas. Iza toga sada krenuli su vidi dosta zahtjeva za sporazumima više jedinica lokalne samouprave da se objedine područja kretanja, što ima nekih socioloških i zemljopisno gospodarskih razloga. Međutim, ne bi bilo dobro da se to radi zbog toga da bi se smanjio pritisak na propusnice. Jer svrha toga da se isprekida teritorije upravo da se ne bi događalo veliki i mnogobrojni kontakt. Tako da ja inače razumijem gradonačelnike da imaju pritisak stanovništva i da imate neke logične cjeline koji se slijevaju, na primjer, u Rijeku po nekim sadržaje, jer imamo sad općine oko Rijeke, imate posebnu priču sa Stepenicom i Vinodolom koja se može odružiti ili otok Krk koji ima 7 općina. Ljudi stanuju u jednoj, rade u drugoj. Međutim, to je sve pokriveno propusnicama. Mislim da nakon svih izdatih propusnica, pitanje je da li treba sada liberalizirati previše. Kažem, razumijem sustav i treba prepustiti odluke lokalnim ljudima koji su na čelu gradova i općina i najbolje znaju što treba objediniti, koje područje s kojim. Mm-hmm. Međutim, ove e-propusnice... Naravno, odluku donosi državni stožer na kraju, na bazi tog prijedloga. Uh-huh. Ipak ove propusnice su pokazale i svu nelogičnost ovakvog teritorijalnog ustroja. Je li vrijeme, možda ne sada u vrijeme krize, ali da se počinje razmišljati, odnosno da se konačno uredi cijeli ustroj po mjeri ipak male Hrvatske? Gledajte, može se o tome razmišljati, o tome se stalno govori kad je neki ekses. Međutim, općine služe stanovanju zapravo. Mi nemamo ustroj, nam ne prati gospodarske uvjete. Davno je trebalo drugčiji ustroj Hrvatske napraviti, da li je to 5 regija što sam ja zastupao, međutim, okrupnjavanje općina također,
jer morate imati više sadržaja. Sad se pokazuje da ove propusnice traže ljudi da bi imali sadržaj koristili u drugim sredinama jer ih nemaju svojim. U svojim ima mjesto stanovanja. Međutim, tako to je za jednu ozbiljnu raspravu, prije svega stručnu i političku, bez lomljenja preko koljena, pogotovo ne sad zbog toga što je korona. Dobro, ali ova situacija je pokazala upravo tu nelogičnost. Međutim, do sada nijedna vlada, bila ona lijeva ili desna, nije se prihvatila tog posla. Postoje i modeli, načini, prijedlozi, rješenja. Međutim, to nije bilo do sada političke volje da se s time uhvati u koštac. Gledajte, pitanje je što je, evo reći vam jedan primjer. Zagreb ima 700.000 ljudi, jedno je područje ljudi se kreće u području Zagreba. Istra ima 200.000 ljudi, podeljena je u 7 područja oko većih centara, Poreč, Rovinj, Lapa i tako dalje. Od naše županije je malo drugačije, imamo ruralni dio, otoci posebno, imamo Gorski kotar, imamo Rijeku sa riječkim prstenom od 200.000 ljudi. I sad ako vi gledate, mi bi zapravo spojili prostor od 200.000 ljudi u Rijeci i riječkom prstenu, a Istra ima 7 područja u prostoru od 200.000 ljudi. Tako da je to sve specifično od sredine do sredine, od županije do županije. Kako komentirate i ove vladine mjere za ublažavanje posljedica koronavirusa na gospodarstvo? Koliko nam je poznato, u 3 sljedeća mjeseca potrebno je namaknuti između 60 do 70 milijardi kuna, tako je procijenio ministar financija. Gledajte, svima je jasno da je prestao uplata poreza na dohodak, doprinosa zdravstvenog i mirovinskog, i da je to veliko opterećenje na državni proračun, ali isto tako jasno je da je to opterećenje na proračune svih grada, općina i županija. Drugi rečima, 3 mjeseca sigurno neće biti prihoda ni lipe od poreza na dohodak, što rezultira velikim problemima u funkcioniranju raznih sustava. To može trajati jedno vrijeme, a ne može predugo. Naravno, to treba premostiti kreditima, naravno, treba pomoći poduzetnicima da radi ko god može raditi, ali isto tako treba voditi računa o tome da treba pomoći građanima. Zato sam pobornik onoga što je i SDP predlagao da se smanje kredit, odnosno da se otplate kamata prekinu kroz godinu dana moratorij, da se isječe ta godina građanima za opterećenja, kao i ovršenima da se provode ovrhe. Treba pomoći građanima da prežive ovaj period, da bi se mogli vratiti u radni proces i plaćati poslije sva davanja koje moraju. Kao što je i problem i ovaj zakon, trebalo je i prije donesti zakon o invalidskim bolestima, izmjeni dopune zakona, ne čekati ovoliko vremena iz jednostavnog razloga, i to dvotrećinskom većinom, što je valjda svima jasno jer se radi o ograničavanju ljudskih prava i slobode. Vratimo se još i na ove gospodarske mjere. Vidjet ćemo na koji način će se donositi taj zakon u Saboru, ali procjene i Svjetske banke su vrlo zabrinjavajuće. Dakle, za Hrvatsku predviđaju duboku recesiju, pad BDP-a od 6%. Ministar financije dalje šalje donekle umirujuće poruke. Kaže, javne financije brzo se mogu vratiti na staro ako ova kriza ne potraje predugo. Međutim, u ovom trenutku je doista teško predvidjeti koliko će ovo sve skupa trajati. Ono što je sigurno da će ostaviti duboke tragove samo u hrvatskom gospodarstvu, nego na globalnom. Pa gledajte, mislim da građanima jasno da smo u sredini zdravstvene krize. Sad smo počeli sa dosta ozbiljnom ekonomskom krizom, gospodarskom krizom koja će imati sve veće učinke narednim mjesecima i na kraju to rezultira u konačnosti svuda, pa će i kod nas i političkom krizom. Krizom cijelog sustava Europske unije i uopće međunarodnih odnosa. Naime, plaćamo cijenu, ja bih rekao sad da ne filozofiram, ali jednog dana ćemo možda objašnjavati o neoliberalnom kapitalizmu koji nam je ovo sve skupa i donio. Ali, s druge strane, država se mora odgovorno postaviti i nema mjesta panici. Moramo svi skupa biti optimisti da će ovo trajati još mjesec i po dva, što bi se dalo izdržati. Iza toga ja ne mogu stvarno vidjeti šta bi moglo biti, osim teške situacije, ne samo kod nas, nego cijelo svijetu. Posebno teška situacija je u turizmu. Mislite li da u turističku sezonu treba zaboraviti? Kolike gubitke predviđate za svoju županiju? Pa gledajte, turizam čini 20% bruto-društvenog proizvoda Hrvatske, tako i kod nas. Puno je ljudi vezano uz turizam. Turizam jednostavno ove godine ga biti neće. To je skoro sigurno. Nemamo tu što polemizirati. Sve da virusa nestane, teško će se ljudi odlučiti ići riskirati, jer šok od toga svega još uvijek će trajati jedno vrijeme. Znači, barem glavna sezona je više manje izgubljena. Ali isto tako, posljedice će se osjećati i naredno razdoblje, jer izaći iz recesije nakon što se upadnete skoro s 10% uz jednu godinu, trajat će par godina.
Osim mjera na ovoj nacionalnoj razini, jedinice lokalne samouprave donose svoje mjere kako bi pomogli gospodarstvenicima, poduzetnicima na svom području. Koje mjere je poduzela vaša županija? Imate li nešto konkretno što ste napravili kao samostalna jedinica? Mjere mogu donesti oni koji imaju opterećenja prema gospodarstvenicima. To je država sa davanjima, to su gradovi i općine sa zakupninama prostora, sa komunalnim naknadama itd. Županija nema nameta na gospodarstvenike, jer osim nekih sitnih koji u stvari nisu spomena vrijedni. Važno je to da mi idemo aktivne mjere. Mi imamo subvencije kamata gospodarstvenicima i malim privatnim poduzetnicima koje nastavljamo, pogotovo u ovoj sad situaciji. Imamo direktne mjere poticaja OPG-ima i malim obiteljskim gospodarstvima. I naravno imamo mjere kroz sustav zdravstvene zaštite za koji smo nadležni. Znači imamo prenamjenu proračuna, proračunskih pozicija davanja iz plaća i tako dalje, za davanja u dom zdravlja, hitnu i tako dalje. Iz nekih jedinica lokalnih samouprava naveli su kresanje broja zaposlenih i upravama i u gradskim tvrtkama. Planirate li vi u županiji smanjiti broj zaposlenih, smanjiti plaće? Kada, ako idete uopće u tom smjeru? Ići će se u svim smjerovima. Mi smo već obavili taj dio priče, jer smo preuzeli državnu upravu sa 160 ljudi, a zaposlili smo ih 130. 30 je napustilo sustav i nismo uzimali nijednog novog. Što će reći, mi smo već zapravo za 30 ljudi smanjili izdatke, jer je to planirano u proračunu. S time smo i financirali dio zdravstva. Što se tiče smanjenja plaća, plaće su također izdatak. Naravno da ljudima koji su vrlo potrebni u sustavu funkcioniraju i rade, ali s obzirom da primaju se plaće u javnom sektoru iz poreznih davanja gospodarstva, red je biti solidaran, tako da ćemo mi idući mjesec sigurno isplatiti manje plaće. Što se tiče rebalansa proračuna na županijskoj razini, sigurno je to... Rebalans je u tijeku. Rebalans se radi, svi odjeli rade rebalans, svi nužni troškovi će se rezati. Prije svega, moram reći, otvoreni kapitalni izdaci. Znači, što nismo počeli graditi, sad nećemo početi graditi. Isto tako, sva davanja donacije i transferi prema raznim udrugama civilnog društva, morat će se vrlo pažljivo promatrati. Naime, ne može se prestati financirati svak sport i kultura, što neko misli. Jer ima tu puno potrebe ljudi. Ljudi u sustavu koji i tamo rade, ali i proizvode za druge ljude. Međutim, imate čitav niz manifestacija koje se jednostavno neće održati, koje su financirane. Mi imamo tisuće udruga, par tisuća manifestacija, to treba dobro učešati, napraviti selekciju i dobar dio toga će se jednostavno, mora biti svakome jasno, eliminirati. Gospodine Komadina, hvala vam na svim ovim informacijama u uključenju u današnji news. Hvala, pozdrav još jednom svima i sretno. Hvala.